Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi moji prijatelji, prvašice i prvaši, evo na početku videa vidjeli ste snimku Milorada Pupovca sa dvojicom ispred četničkog spomenika. Ona je u ličkoj kapi, ona je lijevo, to vam je bivši oficir JNA, živi u Beogradu i on dovodi ljude iz Beograda na proslavu četničku u Srbu. Ali on je zaštićen od hrvatske vlasti, od hrvatske policije i naših službi. On može slobodno doći u Hrvatsku, slaviti dan kada se krenulo ubijanje, klanje hrvatskog naroda i 40. i 90. godina. A meni pišu lažne prijave, uhićuju nas, maltretiraju nas, krše nam Ustav i zakon Republike Hrvatske zato što je Pupovac sakriveni u vlasti, zajedno vlada sa Pupovcem, sa Plenkovićem i Penavom. Gdje je Penava? Gdje je domovinski pokret? Zašto nisu ni A rekli o Srbu? Zašto nisu progovorili o Srbu? Zašto nisu tražili da se zabrani četnička proslava u srcu Hrvatske? Nego su šutili. A zna se zašto su šutili. Zato što surađuju sa Pupovcem, a istodobno vas varaju kao oni su protiv Pupovca. Na Srbu se vidi primjer da je prevara na djelu što se tiče domovinskog pokreta. Ali, vidite, četnici mogu doći, znači taj čovjek je palio, ubijao, razarao Hrvatsku, borio se protiv, stvarao veliku Srbiju, i on danas je zaštićen u Srbu, on danas može iz Beograda doći, a ja iz Zagreba ne mogu doći na svoje prijavljeno javno okupljanje u skladu sa zakonom Ustava Republike Hrvatske. Pa sve pitamo da li mi živimo u velikoj Srbiji, Jugoslaviji, da li ta policija je policija ili milicija Republike Srpske Krajine ili Jugoslavije. Vidite, oni mene gaze, bilo je već nekoliko pokušaja ubojstva i nakon Srba, pa moguće da ću i sada nakon Srba biti, da će me pokušati opet ubiti, možda uspiju, možda ne uspiju, sve ovisi o Bogu. Znači, iznad mene je samo Bog. Ja priznam samo Boga. Ja se ne bojim nikoga. Samo jedno se živi, ali živi se za Hrvatsku. Živi se za svoju domovinu. Živi se za sve one koji su dali živote za Hrvatsku. Trebamo se boriti za one koji su dali svoje živote za Hrvatsku. Jer oni nisu dali živote za ovakvu Hrvatsku. Da imaju veća prava oni koji su ratovali i ubijali po Hrvatskoj nego sami branitelji. Da se diskriminira domovinski rat, da se stalno napada branitelje domovinskog rata, zato što su obranili i stvorili hrvatsku državu. Neka bude sram hrvatsku policiju, neka bude sram i Marija Tokića, i Tomislava Ivandića, i sve one koji su rukovodili, znači, akcijom našeg progona, maltretiranja i uhićenja. Jer oni rade za veliku Srbiju, rade za četnike da slave četnički pir, znači četničke zločine nad hrvatskim narodom i neka ih bude sram.